Prvi ovogodišnji snijeg ponovo iznenadio, možda i više nego da je pao kada mu je bilo vrijeme. I pored činjenice što je precizno vremenskom prognozom snijeg bio blagovremeno najavljen, ipak je iznenadio. Posljedice iznenađenja i prvog snijega zabilježili smo u gradskom parku Velikoj Kladuši u nedjelju 26. januara, u kojem pod teretom mokrog snijega nije izdržalo nekoliko stabala, a komunalaca nigdje, jer ih je snijeg očito iznenadio.